Hvalio izborniku Daliću na toj prilici koju je on meni dao na samom početku mene kao trenera i odnosno pri samoj završetku moje karijere i imao sam čast sudjelovati u tim predivnih 8 godina. Evo sad me jeza shvata kada se svega toga sjetim, jer zapravo u svojoj igračkoj reprezentativnoj karijeri nisam imao te uspjehe i te mogućnosti doživjeti taj najljepši dio ove naše priče i prije svega sam evo, jako zahvalan što sam dobio priliku da radim u stožaru Zlatka Dalića i imao je veliko strpljenje na mom početku, s obzirom da sam bio stvarno ono po tom pitanju itekako zelen, tek sad to vidim nakon ovih godina, ali evo, hvala mu još jednom i želim mu prije svega još uspjeha i još ovakvih radosti, a evo i naravno radujem se i ovoj našoj suradnji koja će sigurno se i dalje nastaviti, mene kao izbornika U-21 i njega kao izbornika reprezentacije.